moje pitanje je vezano za menstruaciju Tačnij, zanima me da li ima neka, neka prepreka ili bar vaše mišljenje o tome kako odlagati menstrualni otpad jedna sestra navela je malo duži e gdje ona navodi da ju teško pada, da ona menstrualni otpad, uloške i nešto slično, to mi baca u smeće gdje će to poslije biti nekim depunjama i tako dalje. Ona je to uništavala na jedan svoj svojstven način. E, nema nikakve smetnje u tome krv e, mjesečnici, hajza, znači je nečista. Krv mjesečnice, hajza je nečista po konsensu islamskoj činjaka, tako da e, menstrualni otpad, ulošci ili krpe ili šta već e, ko koristi kako bi e, zaustavio, ispriječio i ublažio krvarenja, sve te stvari nema nikakve smetnje kao što su spomenuli islamskoj činjaci u svojim knjigama i svojim fetvama da insan to baci e, u smeće i nakon toga da to bez obzira gdje će završiti jer je to u osnovi nečistoća. <hle>